U ovim okolnostima informatizacije, stupnja obrazovanja, te module kad bi posložili, to je sasvim dovoljno za svakog hrvatskog mladića. Naravno, to ne isključuje priziv savjesti, ali moramo korigirati priziv savjesti. Jer ovo što sad imam, što smo imali 2008. da je više od 50% hrvatskih mladića se praktično pozivalo na priziv savjesti izbjegavajući dodir s oružjem, to nije bilo dobro regulirano, to je bilo licemjerno, jer ti isti mladići su se kasnije prijavljivali uredno u policiju, pravosudne institucije, svugdje, drugdje, gdje su imali dodir s oružjem, nažalost neki su i kaznena djela s oružjem počinili. Prema tome, tu trebamo jasno definirati, kao i drugim civiliziranim državama, što je to doista priziv savjesti u slučaju izbjegavanja vojnog roka i dodira s oružjem. Znači, je li to ograničeno priziv savjesti u tom smislu? Apsolutno, moramo ga definirati. Što to znači dugoročno za osobu koja izrazi priziv savjesti iz moralnih i vjerskih razloga da ne može biti u dodiru sa oružjem? Što to znači za danas sutra njegovu karijeru u nekakvim državnim službama? Zaštitački, gdje mu je to profesionalni posao? Jeste li isto spremni za liječnike? Liječnici imaju sve definirano. Do liječnicima samo se možemo moliti Bogu da oni rade svoj posao onako u skladu sa svojim opredjeljenjima visokostručno, a međunarodna zajednica sve rekla priziva savjesti. Pa ne možemo tražiti od čovjeka koji je odgajan u Republici Hrvatskoj, školovan ili bilo gdje drugdje, u jednom duhovnom okruženju, u vjerskom, ateističkom, da protivno svog načela učini nešto. Ja sam bio u Domovinskom ratu 5 godina. Ja jako dobro znam što znači ubiti čovjeka, što znači gledati mrtvog čovjeka, što znači živjeti s tim. Prema tome, ljudi imaju ta prava. I konačno, kakav je sudbina SDP-u prijedloga zakona kojim se raspravljalo do 4 ujutro? Pa taj zakon će biti samo jedan znak neuspješnog pokušaja političke promidžbe SDP-a i lijevo-liberalnog spektra, koji su po mom mišljenju duboko zlorabili jednu osobnu tragediju, dramu jedne obitelji, da bi pokušali staviti pred ovaj Sabor jedan nedorađen prijedlog, nesuvisli, nesustavan, koji samo polarizira hrvatsko društvo i zapravo svima nama stvara jedan strašan osjećaj i nelagode, i sućuti, i patnje za tu obitelj.